Srpanjska rupa jedan je od najomraženijih pojmova za sve turističke djelatnike. Iz turističke zajednice grada Dubrovnika kažu kako u samom gradu ove godine nema nikakvih statistika koje bi se smatrale poraznima, a ponosni su i izvan grada. Načelnik općine Ston nije krio zadovoljstvo dosadašnjim rezultatima. Pa onim podacima što ja imam, u Stonu nije došlo nikakve rupe u tom smislu dolaska gostiju. Imamo povećanje nekih 2% u odnosu na prošlu godinu, tako da mi možemo što se tiče tih podataka biti zadovoljni. S otoka Korčule ponešto drugačija priča. Pojedini nacionalni mediji izvještavali su o velikom padu broja posjetitelja na otocima, no gradonačelnik Korčule cijelu priču stavlja u kontekst prethodne sezone. Svugdje su problemi kad se komparirate sa prošlom 2018. koja je bila top godina sa najjačim brojevima koje smo do sada imali. Međutim, u Korčuli je situacija takva da je sezona na pa skoro pa istim brojkama kao i prošle godine, tako da bilo je nekakvih manjih rupa, ali kad se to sve pogleda na razini cijele sezone, mislim da će biti rekord, na razini rekordne od 2018. Zbog bojazni kako bi povećanje nekad boravišna danas turističke pristojbe moglo narušiti izvrstan imidž krajnjeg juga kao destinacije, isto naporučuju kako se nadaju da će odluka Županijske skupštine biti za sve turističke djelatnike najblaža moguća. Baš iz tih razloga mi smo sinoć na sjednici općinskog, u stvari turističkog vijeća općine Ston donijeli odluku da se na neki način zadrže minimalni iznosi pristojbi koje je na ministarstvo svojim pravilnikom propisalo. Tako da ne znam kako će to djelovati, definitivno dolazi do određenog povećanja pristojbi na račun gostiju. Mislim da je to su ministarstvo dobro promisli, tako da mislim da neće biti baš tako ni veliki ni udar. Grad Korčula je koji administrativno pokriva pola otoka, normalno da nije jednako ni usluga koja se nudi u samom centru grada Korčula ili negdje u Babini ili možda u Zavalatici, i to je nama će pričinjavati velike probleme za naše pogotovo privatne iznajmljivače koje smo imali preko 2000 kreveta u tim razredima C i D, i svi smo se složili da imamo u svim jedinicama lokalne samouprave, pogotovo malo većim, da imamo takih nelogičnosti od Dubrovnika pa do najmanje, da će ministarstvo prihvatiti i da će omogućiti tako nekakve razrede kako smo imali do sada. Podsjetimo, predsjednici turističkih zajednica u županiji, to jest gradonačelnici i načelnici, okupili su se na sastanku proteklog tjedna kako bi razmijenili mišljenje o nova tri zakona i pravilniku kojeg je donio ministar turizma. Najzvučniji dio odluke tiče se minimalne, to jest maksimalne cijene turističke pristojbe. Umjesto dosadašnjih 10 kuna tijekom sezone i 8 izvan nje, cijena se može penjati sve do 20 kuna po noćenju za gosta u srcu sezone, to jest 14 kuna prije i nakon nje. Zajedničku odluku za gradove i općine donosi Županijska skupština najkasnije do 15. rujna. Posljedice povećanja cijene kao i utjecaj takvog poteza na turističku sezonu u Dubrovniku i šire moći će se procijeniti tek sljedeće godine.